već smo dotaknuli svjesnost, odgovornost, međutim o zahvalnosti još nismo govorili. I ti tvrdiš da se mi rađamo s urođenom zahvalnošću i da onda kroz život nekako ta zahvalnost blijedi. Isto i sa iskrenošću i sa intuicijom, pogotovo. Znači, to su neke stvari koje, ja se sjećam prvi put kad sam slušao, recimo, na internetu sam se za mnoge stvari educirao, znači nešto drugačije, znači ljepota interneta je to što možete tražiti ono što vama treba. I recimo, kad god vi tražite neke stvari, uvijek neko na engleskom govornom području, pogotovo Amerikanci, imaju nešto za reći, recimo i Tony Robbins i slični. I ono što meni je bilo smiješno, to forsiranje, namjerno govorim smiješno, forsiranje zahvalnosti, čovjek mora biti zahvalan. I to kad čovjek kaže ovako na glas, djeluje zaista malo nakaradno, moraš biti zahvalan, ali bez zahvalnosti sve to što radimo i sve oko nas nema smisla, to je opet mišić koji se vježba. Mi možemo u svakom trenutku biti zahvalni za jako puno toga, samo je pitanje da smo mi toga svjesni, a opet moramo biti dovoljno odgovorni prema sebi i reći da si možemo dopustiti da nismo zahvalni ili svjesni. Zato kažem da je cijela knjiga zapravo jedan veliki krug koji ulazi sam u sebe i kako krećemo od početka dolazimo do kraja i opet kreće iznova, da to na Radio OK su pitali da se mogu poglavati čitati odvojeno ili redom, mogu se čitati odvojeno i mogu se da pače čitati na novo. Ali kažem, ta zahvalnost je fenomenalna zato što stvari koje su stalno bile oko nas gledamo drugim očima i onda otkrivamo sve te stvari na novo, kao da se čovjek ponovno robi, to je nevjerojatno, zato što ako ne zarobi kolotečina, to sivilo i ono što je onaj žrvanj koji nas melje nekako, ako imamo stalno tu jednu rutinu koja nije po nas dobra niti zdrava, jednostavno ćemo se naći u toj jednoj sivoj zoni dok god ne progledamo, dok god ne promijenimo nešto, dok god ne krenemo drugim putem, koji neće biti jednostavan, ali taj put izbilja vlastita